Ako volite Stalija i Olija, Bustera Keatona ili Charlieja Chaplina, imate priliku na velikom platnu uživati u njihovim filmovima. U CKT-u održava se festival njemog filma. To je jedinstven filmski festival, nastao kao posveta njemom filmu. Pokazalo se da ima jako puno zaljubljenika koje privlači ta njema filmska poetika. Ovogodišnji broj polaznika nije uspjela smanjiti ni loša epidemiološka situacija. Budući je pandemija, ljudi su nestrpljivi, željni događanja. Prošle godine u pandemiji smo isto imali jako puno publike, najviše, a ove godine smo morali ograničiti broj posjetitelja po jednoj projekciji na 45. Zanimljivo je zaviriti u prošlost i vidjeti kako su se ljudi zabavljali nekad davno i čemu su se smijali. Evo, već nekoliko godina posjećujem festival njemog filma ovdje u Centru za kulturu Trešnjevka. Jako mi se sviđa i općenito mi se sviđa ta vrsta umjetnosti. Posjetitelji festivala, osim u filmu, imaju priliku uživati i u vrhunskoj glazbenoj kulisi. Svi filmovi idu uz živu glazbenu improvizaciju, što znači da su glazbenici na pozornici, gledaju film i svojim interpretacijama obogaćuju film. Vjerujemo da će i iduće godine glazbene note pratiti bogati program festivala njemog filma, uz sve više i više posjetitelja.